Vlade, dragi Oleg, poštovani potpredsjedniče Vlade, gospodine infrastrukturnog razvoja. Poštovani župane Miletić, drago mi je da ste sa nama, hvala na iskrenim i lijepim riječima. Pozdravljam i župana Komadinu koji danas nažalost nije sa nama. Pozdravljam sve vas, saborske zastupnice i zastupnike i u smislu tehničkih podataka o značaju otvaranja ove druge cijevi tunela Učka. Istre u potpunosti realiziran. I kada smo dolazili sa riječke strane kroz dio ove nove cijevi, pa... Gospodine Isuse, ti si obilazio gradove. Pa ruki mu desnoj, sjala, glatka, kremena sekira. Rušile se stene gorske pod nogom njegovom.